Evo nas na putu između Prnjavora i idemo ka Čelincu. Prošli smo mjesto Vijačani i sad posle Vijačana dolazimo na putu na jednu anomaliju koja je već traje jedno 4 godine, pošto nam sad ljudi koji stanu tu zaustave se kažu da već 4 godine je ova dionica puta, ovaj dio puta, smanjen znači za jednu traku čitavu. A o čemu se radi? Ajde. Pazite ovdje. Evo kuda treba da ide, znači Ivičnjak. Put, kuda ide? Ovdje tamo u živicu, u šumu. A pogledajte putare, kako su fino izmjestili liniju. Izmjestili liniju do te tačke da su uzeli čitavu traku jednu. Znači, pogledajte ovdje. A ovdje u stvari bio odron. I to prije 4 godine i više. Odron koji nije u stanju, znači, ova naša država i vlast da sanira pune 4 godine. Možda i duže od 4 godine. Pogledajte vi, tu raste drača ovdje. Stali smo da snimimo ovo zato što moj kolega uporno, znaš, kad smo prošli sad kaže, ma nije, kaže, to je, kaže, seljak neki nije htio prodati zemlju. Seljak je morao prodati zemlju. Ali ove seljačine koje održavaju put, nisu u stanju da sjelnu ovu, znači, odron saniraju. 4 godine. 4 godine su ljudi uzeli čitavu jednu traku. Još postavili bankine ove. Eto vlast. Ali su zato danas ta seljačka vlast je usvojila zakon o kleveti. Da ja kad sad snimam, ne smijem da kažem da su oni seljačine zato što će da se uvrijede. I onda ću ja da idem u zatvor.